je nesreće? Da li ovo svetkovanje nije? Na komu si zabrat Crnogorce, da čistimo zemlju od nekrsti? I bez toga ovo nam je slava, na koju se vrsti momci kupe. Sposobnosti svoje da kušaju, silu mišice i brzinu noga. Silu mišice i brzinu noga. Streljanjem da se nadmašaju i sjećanjem u apladu pleća, da slušaju Božju liturgiju i da vode kolo oko crkve. Da viteštom prsa nabrecaju, to je Damjan sveti junacima, to gvozdeni srca u momcima. Turi takve razgole crne, ljudi trpe, a žene nariču. Nema posla, upaga glava na. Ti mi jesi samo rana glava. Vidiš ove 500 momčadi koje čudo snage i lakoće. U njih danas ovdje vidjesmo. Viđaš li kako strijeljaju, kad se grada vješto izigraše, kako hitro grabljahu kapice, već što vučat sa majkom pomile. Igrajuć se strašne zube svoje, već ubiju pod krlom ostripi. Tek sokolu prvo perje nikne, on ne može više mirovati, nego svoje razmeće gnjezdo grabe slatku jednu i po jednu. S njom nema teži cilčući, sve je ovo nekakva nauka. Bez momčadi ove te su ovdje 6 puta je još oliko doma. Na Kosoju, na Kosovo doma. Na Kosova, to je Damjan Sonjeru. Ove ko oko crkve, da videš što prsa nabrecaju, to je Damjan sveti junacima. U Kosovo, u jednu grobnicu, u dobu je lako dobro biti, na muči se poznaju junaci. To gvozdeni srca u momcima, tu i takve razgole momcima. To gvozdeni srca u momcima, to gvozdeni srca uladaju. To gvozdeni srca uladaju, to gvozdeni srca u momcima, to gvozdeni srca u momcima. Tu i takve razgovore crne, ljudi trpe, da žene nariču. Nema posla, uplaha glavana, nema posla, uplahovana glava. To gvozdeni srca u momcima, to gvozdeni srca u momcima. To gvozdeni srca u momcima, to je takva slijede. To gvozdeni srca u momcima, tu i takve razgore crne, ljudi trpe, a žene nariču. Nema posla, plaha glava, ti nijesi samo rana glava. Vidiš ove 500 momčadi